Da, imamo jako puno novih stvari, uopće se nismo nadali u principu. Mi smo mislili ponovno istražiti jednu kuću ove godine, na kraju su za sad ispale dvije kuće. Jedna kuća je onako kako smo i očekivali, znači sa ognjištem, sa svim ostalim elementima koje smo imali i do sada, a druga nam je potpuno neočekivana prostorija, riječ je o ovom ovdje gdje ja sad trenutno stojim i riječ je vrlo vjerojatno o kovačnici iz 6. ili 5. stoljeća prije Krista. Kako to znamo? Pa zato jer smo našli u cijeloj prostoriji veliku količinu željezne šljake, odnosno otpada koji ostane od prerade željeza. U ovom ovdje kutu na kamenu smo našli željeznu pogaču, što znači da je to ono kad iz sirovine izvučeš željezo, ostane ti ono što ti treba, a to je ta pogača iz koje kasnije radiš predmete. I našli smo u ovom ovdje kutu sjekiru koja je ili polugotov proizvod ili je riječ o nekakvoj sekundarnoj preradi te sjekire. To ćemo znati tek kad restauratori sve očisti i kad vidimo. U principu do sada nismo na Svetom križu imali nikakve tragove proizvodnje metala, izuzev kalupa koje su našli kolega Cvitković i Škoberne, koji su bili pak zaljevanje brončanih predmeta. Ali dokaze o proizvodnji samog željeza za sada nismo imali, tako da ovi su nalazi senzacionalni. Osim svega toga, opet nas fascinira to kameno ti kameni temelji koji smo imali i prošle godine. U principu smo mislili da je to nekakav izolirani nalaz na Svetom križu, ali za sada ispada da nije, nego je riječ zaista o načinu gradnje kuća sa kamenim temeljima kojeg nema kod nas sve do dolaska Rima, odnosno nije bilo, što znači da smo nekako pomaknuli takav način gradnje za 400 do 500 godina. Imamo jedan fenomenalan nalaz koji onako je dosta sklizak teren u nama arheolozima u interpretaciji, nekako smo uvijek skloni to pripisati ritualnom mjestu, odnosno nekakvom ritualnom prostoru gdje su se obavljale nekakve specifične radnje. U principu nalaz je, riječ je o ovom ovdje obzidanom dijelu koji je 2 metra dužine i metar širine, gdje su oni namjerno odlagali vrlo specifične stvari. E sad, iz koje nakane, da li je to zaista bila ritualna svrha ili nije, to naravno mi ne možemo znati i zbog toga je taj ritual uvijek sklizak teren, ali vrlo specifične stvari smo pronašli unutra. Pronašli smo prekrasno ukrašenu kost za koju pretpostavljamo da bi mogla biti recimo drška nekakvog noža ili nekakvog predmeta. Našli smo nekoliko tipova fibula, odnosno spona za odjeću, kojih do sada uopće nismo pronašli na području Hrvatske. Unutar samog zida je bio utaknut jedan kameni brus sa rupom, znači namjerno su ga stavili tamo. Pronašli smo nekoliko staklenih perli, našli smo također dvije željezne pogače. Između te dvije željezne pogače bio je jedan željezni nož stavljen i relativno veliku količinu kostiju životinja, ali vrlo specifične kosti su bile odabrane. Riječ je o rogovima, mandibulama, odnosno donjim dijelovima čeljusti i o dugim kostima. I uz taj dio gdje su se nalazile kosti su pronađeni i željezni nož. Našli smo i zub, rekao nam je kolega dok ne vidi, da budemo politically correct, meso jedne ribe. U principu mora ga vidjeti u živo, ali vrlo vjerojatno je riječ o fosilu kojeg su oni, znači u 6. stoljeću ovdje pronašli. Mislim, ovdje inače stanovništvo pronalazi veliku količinu fosila životinja, tako da postoji mogućnost da su oni zaista našli zub morskog psa i stavili ga unutra u njihovo special place. Mi nekako pokušavamo cijelo vrijeme da se iz toga izrodi interpretacijski centar i to jedan manji interpretacijski centar, ali suvremeniji interpretacijski centar. Puno stvari nekako malo krene pa stane, ali to je uvijek tako u Hrvatskoj. Sada dogovaramo na razini županije sa gospođom Jadrankom Dujić-Frlanskom. Imamo odličnu suradnju i bila nam je tu neki dane na terenu. Dogovaramo prijavu za europske projekte preko županije i evo nadamo se da će se to ostvariti. Znači, cilj nam je da imamo jedan manji prostor na području općine Marija Gorica. Da li bi to bila knjižnica ili neki drugi prostor, odnosno galerijski prostor u knjižnici ili neki drugi prostor, gdje bismo mogli staviti neke stvari, odnosno izložiti neke stvari, dok bi sve ostalo bilo na razini 3D vizualizacija, pa bismo tako postavili na području lokaliteta samoga nekakve pametne ploče gdje bi ljudi mogli doći skenirati i pogledati što smo mi to pronašli, jer u principu poanta svega jest da to ljudima bude dostupno. Mislim, to mi sad zatrpamo tu zemlju i niko ne zna šta smo radili. To nije poanta arheologije. Isto tako, ove godine opet planiramo imati predavanje gore u Mariji Gorici kod kolege Mirke
Mirka Škoca. I za ovu godinu pripremamo 3D vizualizaciju kuće koju smo istražili prošle godine, tako da će ljudi moći vidjeti u rekonstrukciji kako je cijela ta kuća izgledala. I poanta je danas sutra tog interpretacijskog centra da ljudi, kako mi sukcesivno kopamo, da oni tako mogu gledati naše vizualizacije, znači da mi podignemo tu kuću koja ima kamene temelje, da mi podignemo ovo posebno mjesto, da pokažemo koji su nalazi bili unutra i da ljudi to sve mogu vidjeti.